Dobro jutro, bankovski dnevnici. Venera nam je ušla u znak bika i tu je ona u sjedištu, dobro se osjeća. Sad svaka planeta koja uđe u fiksni znak napravit će kvadrat ili opoziciju sa Plutonom. Venera i Pluton simboliziraju priču o Persefoni i Hadu, to je jedna od najljepših ljubavnih priča. Ali ona je povučena u podzemni svijet i osjetila je kontrolu dok se nije pustila i počela pregovarati. Ono što Venera zapravo želi je osjećaj zadovoljstva. Sad, ako smo u ljubavnoj vezi, kad dođe do problema ili neke situacije koja nama ne paše, šta prvo napravimo? Pokušavamo uspostaviti kontrolu. Pogotovo Venera u biku, svi fiksni znakovi zapravo vole sjediti na istom mjestu i ne vole da se nešto mijenja. I ako pokušavamo drugu osobu natjerati da napravi ono što mi hoćemo, tu nema osjećaja zadovoljstva na kraju. Zamislite uopće da se to dogodi. Poanta kvadrata, jer Venera je u kvadratu s njim, je da katalizira situaciju, da ona izađe van i jedina stvar koja će nam pružiti zadovoljstvo nije da imamo pod kontrolom tu drugu osobu ili situaciju, nego sami sebe. Budite si dobri.